vam se dogodilo s vašim gazdinstvom? S gazdinstvom se dogodilo da mi je štala sva ostala bez krova. Krave su unutra ne pokrite. Kuća mi je gorla. Gasio sam kuću i na mene su pucali kad sam gasio, jedva sam ostao živ i jedva sam to ugasio. Gasio sam cijelo popodne i cijelu noć sam to gasio jer je uvatla kuća i onaj brodski pod nikako se nije mogao ugasiti. I to sam doživio. I zet mi je otišao od taj dan na posao, nije se vratio ni dan danas, ne znam za njega gdje. A gdje je otišao na posao? Na sirovinu, u Jukincu na sirovinu. I nije se vratio? Ništa, ne znam uopće za njega nikako. Ni djeca plaću za njim, ne znaju uopće.